upozorenje o izlasku iz prometne trake detektira cestovne oznake i predviđa putanju vozila putem posebno određene kamere. Ako vozilo mijenja pravac i prelazi preko crte bez aktiviranja pokazivača smjera, oglašava se zvučni signal sličan buci izbraznanog dijela ceste i pokazivač Line crossed to the side. Prekoračena crta s bočne strane postaje crven na instrumentnoj ploči kako bi se upozorilo vozača. Sustav je aktivan iznad 70 km na sat, i ako se detektira crta na kolniku. To se aktivira na više funkcijskom zaslonu.